Političari, upravo političari su oni koji kreiraju društvenu klimu. I mi trebamo u tom smislu biti primjer samokontrole. Primjer načina obuzdavanja niskih strasti i dizanja ljestvice u shvaćanju problema, rješavanju problema i međusobnoj komunikaciji. Bez da mi našim građanima primjerom pokažemo kako biti bolji i civiliziraniji ljudi, ne možemo očekivati da se niske strasti neće preliti na ostatak društva. I tu je naša velika odgovornost, jer smo mi ti koji kreiramo upravo svojim ponašanjem, pa i najsitnijim gestom, društvenu klimu, izborom svake riječi koju upotrebljavamo u javnom prostoru.